uzmite i pripremite se, iskoristite ih na idućem razgovoru za posao. Sretno. Recite nam nešto o sebi. Nešto o sebi. Da, recite, slobodno. Slobodno. Što vas je prvo ponukalo da se prijavite baš za ovaj posao? Oba za posao. Dobro. A drugo? Vi, nakon što smo se čuli, rekli ste da dođem danas u Osijek. Što ste završili? Osnovnu školu braća Rida. Ne, ja sam se iznenadio što sam uspio završiti. I što da onda stavimo struku? Pisac. Ali nemam tu kategoriju. Kako ne, upravo sjedi ispred vas. Kažete pisac po struci, ali u ovom poslu nema pisanja. Nema problema, to ću obaviti nakon posla. Gdje ste zajedno radili? U skloništu za nezbrinute životinje. Kao pomoćni radnik? Ne, kao životinje. Što ste do sad radili? Na različitim poslovima. Kako mislite radili? Međusobno različitim. Jeste li već radili bilo što slično ovome na pilanju? Gotovo identično. Stekao sam iskustvo, brzinu i mogu lako prepoznati različite vrste drva. Dakle, radili ste već drvima? Da, krao sam. Jeste li već radili na sličnim poslovima? Ne, ali sam bio na sličnim razgovorima za posao. Kako mislite sličnim razgovorima za posao? Postavljali su mi slična pitanja. Kako to da više ne radite na vašem prijašnjem radnom mjestu? Jer sam otišao. Zašto ste otišli? Jer više ne radim. Kako ste bili na prijašnjim poslovima? Otpušten. Jeste li ikad imali problema s bivšim šefovima? Naravno da ne, oni su uvijek imali probleme sa mnom. Postoje li ljudi s kojima bi vam bilo teško raditi? Da, ja. Uvijek mi je bio problem natjerati sebe da bilo što radim. Koliko bi vas plaća zadovoljila? Direktorska. Zato se niste prijavili za pomoćnika u kuću? Da, ali nemam predrasude prema plaći. Što biste rekli da vam šef bude žena? Šefice, a ne šef. Koje jezike govori? Hrvatski izvanredno. Dobro, u Hrvatskoj smo, to se podrazumijeva. Ako se podrazumijeva, zašto ste onda neispravno naglasili podrazumijeva? Imate li problem s uskim zatvorenim prostorima? Jeste li klaustrofobični? Nikako. Svake se godine oko Badnjaka zavlačim u dimnjake diljem svijeta. Imate li kakvih alergija ili smetnji? Samo loše podnosim kriptonit. Što je to? Osjetnica ulovljena od matičnog planeta Kripton. Imate li iskustvo u radu pod maskom? Da, naravno. Čuli ste za Gotham City. Ja to već godinama djelujem. Kako biste vrednovali vaše komunikacijske vještine? Samo tren. Aha, evo ga. Na zavidnoj razini. Moje su komunikacijske vještine na zavidnoj razini. Zašto gledate svoje krivo? Čitam s papirića. Očekivao sam ovo pitanje pa sam zabilježio. Što biste izdvojili kao vašu najveću prednost? Pješački prijelaz. Gdje je tu prednost? U prometu. Što biste naveli kao vašu najjaču stranu? Najčešće sam puno pametniji od svojih pretpostavljenih. Mislite da ste pametniji od mene? Sigurno, ali dovoljno sam pametan da vam to ne priznajem. Koje su vaše slabosti? Njoć. Ne znate raditi njoke? Znam, obožavam ih, slab sam na njih. Gdje se vidite za 5 godina? Ispred zatvora. Planirate završiti u zatvoru? Ne, za 5 godina planiram izaći. Gdje se vidite u budućnosti? Kao vaš zaposlenik. Zaista? Ne, ali taj odgovor dobro zvuči na svakom razgovoru. Dakle, kažete... Da, kaže. Za kraj, imate li vi kakvo pitanje za mene? Da, gdje se mogu presvući? Zašto biste se željeli presvući? Ne znam, o to mi zvuči radično i poslovno. Jel bi me zaposlili?